Hvala Isus i Marija, dobar dan, dragi moji prijatelji. Drago mi je što smo opet zajedno, što možemo lomiti Božju riječ. A danas ćemo si pokušati dati odgovor kako u što mogućem, najbržem načinu riješiti međusobnu zavadu. Među nama postoji dosta često i nekih svađa i nekih neutemeljenih drugih stvari, situacija u životu, pa ponekad ne znamo kako riješiti taj problem. Naravno, Božja riječ donosi nama odgovor, Božja riječ daruje nam sebe, daruje Boga živoga riječ, očevo riječ samoga Isusa i On nam kaže kako to trebamo učiniti. Ali kako bismo to sve shvatili, zamolimo Duha Svetoga da nas provede kroz ovu našu molitvu i kroz ovo naše razmatranje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, daruj nam svjetlo, svjetlo Tvoga Duha, da možemo shvatiti ono što si Ti za nas pripremio. Otkrij nam to, molimo Te i volimo Te. Amen. Kao prvo, poslušajmo tekst iz Matejeva Evanđelja, 18. glava, 15. do 20. Pogriješi li tvoj brat, idi i pokaraj ga na samo. Ako te posluša, stekao si brata. Ne posluša li te? Uzmi sa sobom još jednoga ili dvojicu, neka na iskazu dvojice ili trojice svjedoka počiva svaka tvrdnja. Ako ni njih ne posluša, reci crkvi. Ako pak ni crkve ne posluša, neka ti bude kao poganin i carinik. Zaista kažem vam, što god svežete na zemlji, bit će svezano na nebu. I što god odriješite na zemlji, bit će odriješeno na nebu. Nadalje kažem vam, ako dvojica od vas na zemlji jednodušno zaištu što mu drago, dat će im Otac moj koji je na nebesima. Jer gdje su dvojica ili trojica sabrana u moje ime, tu sam ja među njima. Toliko smo puta bili uskraćeni radosti i susreta s drugima, upravo zbog međusobnih svađa ili neprimjerenog ponašanja drugih, nestala je radost, radost susreta. To se može dogoditi i u crkvi. Tu gdje su ljudi, ima i problema. To je neizbježno, ali iz tih najtežih situacija može se uvijek dogoditi sretan ishod. Isus nam svima nudi rješenje. Njegove upute o opominjanju brata ili sestre, naravno, prije svega tiču se crkve, onog postrojenja crkve. Nisu toliko upućeni braći i sestrama okupljenjima uz čaša alkohola za stolom koliko nama, braći i sestrama iz naših župa ili zajednica. Iako priznajem kako će Isusove upute poslužiti braći i sestrama za stolom također dok rješavaju svoje obiteljske probleme. Mi ljudi jako smo ranjivi. To je taj ljudski čimbenik u crkvi. Slabost i griješnost govore o nama tko smo i što trebamo, odnosno koga trebamo. Samo Isus može iscijeliti naše duhovne rane. Satana iskorištava svaki trenutak kako bi članovima okupljenima u Isusovo ime naudio, nametno nadmetanje, zavist, ogovaranje, uništavanje, osuđivanje, nepovjerenje. On želi razbiti Kristovo tijelo, želi razbiti crkvu. Pogledajte sami grupe u kojima ste angažirani u svojim župama. Što se tu sve događa? Stoga Isus daje konkretne upute. Pogriješi li tvoj brat, idi i pokaraj ga na samo. Ovo je prvi korak kako riješiti međusobnu zavadu. Ovo je Isusova konkretna uputa crkvi. No, ona vrijedi za svaku obitelj. Riječ pogriješi, hamartes, od toga dolazi grčki izraz riječi, hamartija, grijeh, ima više značenja. Naprimjer, sagriješiti, promašiti cilj, ne biti s nekim na istoj valnoj dužini, povrijediti nekoga u govoru, sve promašiti. Dakle, ako te tvoj brat povrijedio, makar i riječima, svađa se s tobom, zbog bilo kojeg razloga ili znaš kako je javno sagriješio, opomeni ga na samo u četiri oka. Opomenuti ne označava uopće da trebaš
se na nekoga izderati ili naružiti ga. Ne trebaš drugome dokazati kako nije u pravu, pa da se sam uvjeri. To se uvjeravanje mora dogoditi isključivo između vas. Nije tome mjesto za stolom ili pred grupom ljudi. To je poseban susret između vas, između njega i tebe. Trebaš nasamo dokazati drugome kako nije u pravu zbog toga što je učinio protiv tebe ili pak zbog toga što živi u grijehu. Takva opomena izražava brigu za brata. Moramo izbjegavati ono što nam se najčešće događa. Trubljenje na sve strane o našem povrijeđenom odnosu treba izbjegavati, jer tako jednostavno nastaju ogovaranja i osuđivanje. I to nije bratski. Ne bojmo se susreta u četiri oka, konfrontacije, tog susreta s onima koji su nas povrijedili. Izbjegavanje ne pomaže, urušava. Ne poslušali te, uzmi sa sobom još jednog ili dvojicu, neka na iskazu dvojice ili trojice svjedoka počiva svaka tvrdnja. Ovo je drugi korak. Isus misli na jedan tekst iz knjige Ponovljenog zakona, 19.15. I takav je bio propis svjedočenja. Kako bi sve bilo objektivno, potrebni su bili svjedoci, i to dvojica svjedoka. Što je važno? Nikada nemojte odabirati svoje istomišljenike da budu svjedoci protiv brata kojega opominjete, jer tada je sud vrlo subjektivan. Ako ni njih ne posluša, tada reci crkvi. Ovo je treći korak. Što je crkva? Prvenstveno mislim na zgrade, naravno. Međutim, na ovom mjestu uopće se ne radi o tome. Crkva je eklezija. To znači dozvani, eklezio, eklezeo, dozvani, ekleo. Onaj koji je dozvan, kao na hebrejskom jeziku kahal, dozvan iz pustinje, tako smo mi dozvani iz grijeha, iz tame, iz našeg zarobljeništva u grijehu, biti u crkvi, biti u kraljestvu Božjem. Prema tome, crkva su ljudi koji su dozvani izvana. Tako već u Starom Zavjetu Bog formira crkvu koja postaje mjestom spasenja. I tu su griješni ljudi. Nitko nije savršen. Bog nije tražio savršene ljude. Ali Bog je povjerio Petru ključeve od rješavanja svih grijeha. Ključeve Božjeg kraljestva. Pa kao nikada neće nadvladati crkvu. Iako su njezini članovi slabi, nad svim bdije Božja ruka, probodena ruka dobrog pastira. Crkva nije mjesto suđenja griješnicima, nego pružanje mjesto pružanja pomirenja s Otcem po Isusu Kristu. Grijeh odvaja od zajednice, no dolazak s bratom s kojim imaš problema pred crkvu znači dovesti ga na ispovjed. Ako ne posluša, neka ti bude kao poganin i carinik. Isus govori koji stav trebaš primiti ako si sve prethodne korake isprobao pa si zaključio nisam uspio. Isus kaže, neka ti onda bude kao griješnik i carinik. Što bi to moglo značiti? To bi trebalo značiti da postaneš poput Isusa. Isus nikoga od sebe nije odbacio, niti griješnike, niti carinike. Dapače, blagovao s njima i iznova pozivao na obraćenje. Crkva je mjesto na kojem se okupljaju slabi ljudi. A među njih dolazi Emanuel, Bog s nama, Isus Krist. Dragi moji, nije to laka zadaća, vjerujte mi. Ali mi smo pozvani činiti nelake zadaće. Gospodin odabere nesavršene, nego one koji će biti njemu poslušni, koji će ga ljubiti. Zato, ako imate problema, evo molim za sve vaše probleme, neka Gospodin rješava ih, ali vi isto sami morate zakoračiti na put pomirenja. I zato neka vas blagoslovi Bog i ohrabri snagom svoga Duha, Duha Svetoga. I blagoslovi vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Hvala Isus i Marija i svako dobro vama želim, dragi moji. Pozdravljam.